Dobrodošli, dragi Janjevčani, ponosni na svoju slavnu povijest, koja je sastavni dio povijesti hrvatskoga naroda. Janjevo je za nas dom, zavičaj, djetinjstvo, radost, zajedništvo, Sveti Nikola, ognjište, vjera, ljubav, nada. U njemu su Hrvati, koji dođoše iz dične Dubrovačke republike, uspjeli kroz dugih 8 stoljeća sačuvati svoj identitet obilježen snažnom sviješću o pripadnosti hrvatskom narodu i katoličkoj crkvi. Na tom dugom povijesnom putu janjevačke su obitelji na osobit način poštivale život, te su potvrdile ono što, nažalost, danas mnogi zaboravljaju, da jedino narod otvoren životu ima budućnost. Tijekom stoljeća, u maloj, ali duhom jakoj zajednici Hrvata na Kosovu rodila su se brojna duhovna zvanja sve do naših dana. U rujnu 2024. godine u kući susreta Tabor u Samoboru održano je prvo veliko okupljanje svećenika, redovnica i redovnika porijeklom iz Janjeva, Letnice i Vrnavokola, hrvatskih enklava na Kosovu. Pod geslom "Povjerovali smo ljubavi" okupilo se 45 svećenika i 40 redovnica. Među njima su bila i dvojica biskupa porijeklom iz Janjeva, mostarsko-duvanjski biskup i apostolski upravitelj Trebinsko-mrkanski Petar Palić i dubrovački biskup Roko Glasnović. Nakon susreta u Taboru slavljena je Euharistija u župi Svetog Ivana 23. u Zagrebačkoj Dubravi, koju je predvodio biskup Petar u zajedništvu s biskupom Rokom te 45 svećenika, uz sudjelovanje brojnih vjernika porijeklom iz Janjeva, Letnice i Vrnavokola. Bog nas treba da ispunimo svoje poslanje koje nam je dao. Ponekad osjetimo poziv u svojim srcima. Ponekad su drugi ljudi ti po kojima nas Bog poziva. Odjednom i neočekivano usred života potrebni smo. I moramo svakodnevno tražiti znak koji nam Bog daje, i to svakome na drugačiji način. Danas smo ovdje kako bismo u molitvi produbili svoj odnos s Bogom i s braćom i sestrama i kako bismo jedni druge učvrstili u vjernosti. Prijatelji smo Isusovi, a ne sluge. Isus Krist je nas izabrao, a ne mi njega. On nas šalje da plodove donosimo, ne da budemo zatvoreni u svojoj samodostatnosti. Poslanje ćemo uspješno ostvariti jedino ako sve činimo iz ljubavi. Neka nam ljubav bude jedino mjerilo života, jer smo iz ljubavi stvoreni, spašeni i otkupljeni, u ljubavi smo pozvani i ljubavi smo povjerovali. Ubrzo nakon tog velebnog susreta naših svećenika, redovnika i redovnica, uslijedio je događaj koji je na poseban način obilježio 2024. godinu. 16. studenoga 2024. u Skadru je proglašen blaženim mučenik, hrvatski sin porijeklom iz Janjeva, Franjevac Alojzije Palić. Uz Serafina Glasnovića Kodića i Antuna Muzića, mala zajednica kosovskih Hrvata podarila je crkvi i svome narodu trećeg blaženika. Na tom velikom povijesnom događaju sudjelovali su brojni vjernici iz raznih dijelova Hrvatske. Mnogi od njih su se poslije beatifikacije u Skadru zaputili u Janjevo, gdje je sutradan slavljena misa zahvalnica u župnoj crkvi Svetog Nikole, koju je predvodio biskup Roko Glasnović u zajedništvu s biskupom Petrom Palićem. Ponosu i radosti nije bilo kraja. Veličanstveni prizor dvojice biskupa rodom iz Janjeva uz sliku novog blaženika Alojzija pod moćnom rukom Svetog Nikole, koji stoljećima blagoslivlje i štiti hrvatski janjevački puk, mnoge je ganuo do suza. I cijela povijest, onda povijest spasenja, povijest naših mjesta Janjeva, povijest naših života u njegovim je rukama. Ono što je važno znati, a to je slavimo najveći blagdan uskrsnuće, onda svece i blaženike, da ono što je prvo u molitvi, u ideji, je posljednje u ostvarenju. Mi ih sad slavimo kao i naš život. Uskrsnuće, vječna domovina su posljednji u stvarenju, a prvi u molitvi, u zauzimanju. Zato neka nam ništa ne bude važnije od Krista, ako i postoji teškoća, muka, križ, patnja, mučeništvo,
Što smo bliže Kristu, u radosti ćemo prihvatiti to, a po zagovoru blažene djevice Marije, svih svetaca i blaženika, blaženog Alojzija. Prošlu je godinu obilježio još jedan izniman događaj za nas Hrvate s Kosova. Završeni su radovi na izgradnji kapelice hrvatskih svetaca i blaženika na Betlehemskim poljanama, u koje važno mjesto zauzimaju naši blaženici, fra Serafin Glasnović-Kodić, don Antun Muzić i fra Alojzije Palić. Blaženici Serafin i Antun prikazani su kako u procesiji nose u srebru izlivenu sliku Majke Božije od kamenitih vrata, zaštitnice hrvatskog glavnog grada Zagreba, a hrvatski stijeg ponosito nosi blaženi Alojzije Palić. Vjernici iz Janjeva i Letnice su svojim darovima sudjelovali u izradi likova naših blaženika, kao i srebrnog reljefa lika Majke Božije od kamenitih vrata. Ponosni smo što smo na tako divan način, preko svojih blaženika, od sada prisutni u svetoj zemlji, u našoj hrvatskoj kapelici, koju će svake godine pohoditi velik broj hodočasnika. Na osobit način smo zato zahvalni voditelju tog projekta, fra Tomislavu Glavniku. Kapelicu će svečano blagosloviti zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša u nedjelju 2. ožujka ove godine. Kroz svoju povijest, Janjevo i Janjevci su se kao mala zajednica Hrvata katolika susretali s negiranjem svoga hrvatskog identiteta i u novije vrijeme nisu, nažalost, pošteđeni tih izazova. Najočitiji primjer toga je albanizacija imena i prezimena zaslužnih janjevačkih franjevaca. Uklonjena je nadgrobna ploča s izvornim imenom i prezimenom sada hrvatskog blaženika rodom iz Janjeva, fra Alojzija Palića, na mjesnom groblju Svete Ane u Karašenđerđu u župi Zjum u općini Prizren. Umjesto nje stavljena je nova ploča s albanskim nacionalnim obilježjima i albaniziranom verzijom njegova imena. Uz njega leži drugi veliki janjevački franjevac, fra Stjepan Gečević, čije je ime također albanizirano. Isto je učinjeno i s imenom i prezimenom fra Lorenca Mitrovića. Riječ je o nedopustivom i grubom napadu na identitet Hrvata, ne samo na Kosovu, već i 20.000 Hrvata porijeklom s Kosova koji najvećim dijelom žive u Republici Hrvatskoj. Vlada Republike Hrvatske snažno podupire opstanak i ostanak Hrvata na Kosovu, što se osobito ističe djelovanjem Ministarstva vanjskih i europskih poslova, Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a posebnu podršku Hrvatima na Kosovu pruža Veleposlanstvo Republike Hrvatske u Prištini. Snažan stav i nedvosmislenu poruku o zaštiti hrvatskog identiteta i preostalih Hrvata na Kosovu izrazio je i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković pri posljednjem posjetu predsjednika Vlade Kosova Albina Kurtija. Očekujemo da ne dođe do procesa asimilacije, nego obrnuto da Hrvati na Kosovu zadrže svoj identitet, svoja prava i svoju ulogu i stoga su oni uvijek važna tema kada je riječ o brizi Hrvatske države za Hrvate koji žive na Kosovu. I za kraj, neka nam u mislima i srcu uvijek budu riječi svetog pape Ivana Pavla II. Moramo braniti istinu pod svaku cijenu, čak i ako se opet svedemo na 12-toricu. Uvijek kao iskreni katolici budite svjedoči i promicatelji Kristova mira i ljubavi.